Ljudi moji, sljedeća baza je od Nikole Pro 77, ljudi moji. Ovo je njegova baza. Ovdje je kao neka mini pijačica. Pijačica, kako ja kažem to? Pijaca, ljudi moji. I pa sviđa mi se, nije loša. Ova kuća zaista, ali zaista je bruto. Aj. Dajmo ćemo se vratiti. Ovo bit će neki dvorac, a? Je tako, matemaca? Dobro, sviđa mi se baza, ljudi moji. Sviđa mi se baza, GG, a ova kuća, ovo je dvorac. Pa ovo je već 10-ka, mislim nije dovoljno dvorac, znači ne može biti 10-ka. Ali ovo mi se sviđa. Ovo mi se sviđa iskr. Ovdje kao neka njihova farmica, noć pa daj spavajte ljudi. Dobro ljudi moji, iskr sviđa mi se, nije loša baza, ali može to sve bolje. Iron farma neka mini. I ovdje ovdje dolje nije, što je ovdje dolje, jesu im seljaci dolje ili šta? Čekaj, ovo moram provjeriti šta je dolje, čekaj, što je ovo ljudi, što je ovo? Ovdje je kao neka experience farma, dobro. Sviđa mi se, dobro, nije loša bazica, a može uvijek bolje, iskr. Dobro, Nikola, pa dobra baza, nije loša, nikako. Vidio konja što imaju, braća moja, Dobro, ovdje šta je ovo? Ovdje je kao neka farmica za seljake, dobro, a šta je ne dolje? A seljaka, koliko seljaka imaju, braća? Da vidimo, ovdje su dolje isto seljaci. Dobro, sviđa mi se bazica, iskr, sviđa mi se, nije loša od Nikole baza. Nije nimalo loša. Pa ja bi čak dao ovdje neku solidnu ocjenu, ali bolju zbog onog tamo ovo tu je solidno, ono je tamo odlično, znači moramo da nešto u sredi, razumijete. 1,8 za ovu bazu.